tabor. Čekaj. Htio sam da podijelim sa vama moje mišljenje o tome koliko je važno da jedno dijete odrasta sa psom. Osim poznatih benefita koje dijete stiče u suživotu sa psom, kao što je razvijanje imunog sistema, uslijed stalne izloženosti mikroorganizmima koji žive na dlaci jednog psa, dijete razvija i empatiju prema životinjama, kao i radne navike. Međutim, da li ste ikad razmišljali na ovakav način? Dijete u suživotu sa psom pokušava čitavo vrijeme da ispravi ponašanje jednog psa. Svaki put kada pas radi neke nedozvoljene radnje ili radnje koje nisu u skladu sa onim što dijete očekuje od svog psa, dijete počinje da recipročno djeluje na takvu vrstu ponašanja i onoliko koliko ima saznanja o tome ili koliko je naučilo, vidjelo od odraslih, dijete pokušava da promijeni ponašanje tog psa. Kada taj proces traje određeno vrijeme, to isto dijete počne na takav način da se ponaša prema ljudima. Šta to znači? To znači da motorika mozga počinje da automatski djeluje na svako loše ponašanje koje dolazi u susret tom istom djetetu. Tako da pas, osim toga što dijete pokušava da ga uči, ono u suštini djeluje i kao svojevrstan učitelj tom istom djetetu. Upravo iz tog razloga je važno da dijete ima psa u svojoj mladosti da bi razvio takvu vrstu sposobnosti da automatski djeluje na svako loše ponašanje koje mu u budućem životu dolazi sa ljudima.